Naoružani odred Narodne zaštite od 13. kolovoza do 20. prosinca 1991. godine. Prva postrojba protuzračne obrane grada Zagreba. Krvavi Uskrs 1991. godine bila je prekretnica u naoružanju i ustroju trojki osnovanih već 1990. godine. Bilo je izvjesno da će doći do rata s jugočetničkim postrojbama. U Zagrebu i diljem zemlje osniva se Narodna zaštita kao šira obrambena fronta, a trojke postaju naoružani dio Narodne zaštite. U kolovozu 1991. godine dostižemo u Dubravi brojku od 13.500 ljudi koji su spremni na svaku zapovjed reagirati. Trojke čine 1200 naoružanih i posebno organiziranih osoba i od tog momenta boj na trojki se obučava taktički po vojnim pravilima, a organiziraju se i posebne specijalizirane postrojbe. Jedna od specijaliziranih postrojbi je i protuzračna baterija na brdu Sveta Barbara iznad Dankovca i Čučerja. Baterija je sastavljena od dragovoljaca iz redova trojki i Narodne zaštite i osnovana je kao prva protuzračna baterija u gradu Zagrebu. Tako govori zapovjednik DOS-a iz Dubrave gospodin Branko Miloloža. Od 23. kolovoza 1991. godine raspolažemo samo jednim topom 40 mm Bofors, a nakon pada vojnog skladišta Duboki Jarak opremamo postrojbu protuzračnim topom 20/3 mm, protuzračnom strojnicom 12/7 mm tipa Browning, te s 3 komada protuzračnih lansera i raketa tipa Strela M2. Prijatelji, često mislim na vas. Sav ostali materijal izvezen od strane naših ljudi iz skladišta Duboki Jarak tipa protooklopne rakete i lanseri Maljutka ili rakete tipa Osa i 3 komada protuzračnih lansera i raketa tipa Strela M2 predajemo gradskom stožeru obrane grada, a oni dalje vrše raspodjelu prema potrebi. Uz prikupljena sredstva veze i uz logistiku 3. bojne žune 1. ZNG brigade Tigrovi smještena u Pionirskom gradu i uz logistiku nenaoruženog dijela Narodne zaštite iz mjesnog odbora i logistiku mjesnog stanovništva djelujemo danju i noću protiv neprijateljskih zrakoplova koji se drsko zalijeću na naš grad. Istina, sve manje jer su svjesni da ih tu čekamo. Kažite mi pjevate li pjesme stare, kao nekad uzdignute glave, da li ste isti kao nekada? Prijatelji, često mislim na vas. Prijatelji, često mislim na vas. Nije ovo vrijeme dobro za nas. Nisu cure što su bile, sve su se u gradu skrile. Ej, prijatelji, kako ste mi danas? Sjetite se na ponosne dane. Da bi zaštitili posadu topova od rasprskavajućih projektila, konstruiramo na topove zaštitne limove iz teško probojnog materijala te kopamo rovove, tranšeje na samom položaju, svjesni da neprijateljski zrakoplovi mogu kad-tad raketirati naš položaj.
8. listopada 1991. godine u sastav postrojbe ulazi samohodni tenkovski radar dometa 50 km. Taj već dugo priželjkivani radarski uređaj omogućila nam je prva ZNG brigada Tigrovi. Već 10. listopada u sastav postrojbe ulazi i drugi top 40 mm tipa Bofors, kao i 11. listopada drugi top 20/3 mm tip crvena zastava. Dakle, 15. listopada 1991. godine prva dragovoljačka postrojba protuzračne obrane grada Zagreba iz redova naoružanih odreda narodne zaštite bila je u punoj spremi. Tada se kod nas rađa ideja da se povežemo s 50. zagrebačkom PZO pukovnijom stacioniranom na južnom dijelu grada kod Inadokija, sa PZO postrojbom 3. bojne žune prve ZNG brigade Tigrovi iz Pionirskog grada u cilju ujedinjavanja naših i njihovih sredstava za obranu. I to tako da ne djelujemo pojedinačno, nego da djelujemo principom zavjese, koju bi stvorili od Save do Sljemena, te u potpunosti branimo grad s istoka. Prijatelji, kako ste mi danas? Kažite mi Da, vjera se živi. Živi se u svakom onom malom trenutku potpune intime sa svojim Bogom. U onom trenutku kada prebiješ zrnca krunice i kada tiho šapćeš: Zdravo Marijo, milosti puno. Takvih trenutaka bilo je bezbroj. Kao postrojba završili smo naše postojanje 20. prosinca 1991. godine prelaskom ljudi u neke druge postrojbe, dok su neki ostali i u narodnoj zaštiti. Kao postrojba smo zajedno proveli ukupno 4 mjeseca i 9 dana na obrani grada Zagreba, braneći i obraneći nebo iznad grada i sve njegove stanovnike.